Ko će čuvati moj grad, moje prijatelje? Tko će Vukovar iznijeti iz mraka? Nema leđa jačih od mojih i vaših. I zato, ako vam nije teško, ako je u vama ostalo još mladenačkog šaputanja, pridružite se. Netko je dirao moje parkove, klupe na kojima su još urezana vaša imena. U sjeni u kojoj ste istodobno i dali i primili prvi poljubac. Netko je jednostavno sve ukrao. Kako objasniti da ni sjene nema? Uz riječi legendarnog vukovarskog novinara Siniše Glavaševića večeras odajemo počast svim žrtvama Domovinskog rata, žrtvama Vukovara i Škabrnje. Republike Hrvatske izveo je zbor osnovne škole Ivana Gorana Kovačića Đakovo. Pristupit ćemo sad polaganju vijenaca i paljenju svijeća. Vijenac grada Đakova polaže izaslanstvo grada Đakova, gradonačelnik Marin Mandarić, potpredsjednik gradskog vijeća Tihomir Mihalj, predsjednik gradskog vijeća Pavo Cindrić, gradski vijećnik Ivica Slišković te predstavnici stranaka zastupljenih u gradskom vijeću. Predstavnici Hrvatske vojske. Predstavnici policije. Udruge
proistekle iz Domovinskog rata. Predstavnici političkih stranaka. Pozivam vas da minutom šutnje odamo počast svim žrtvama Domovinskog rata, a osobito se večeras sjećamo žrtava Vukovara i Škabrnje.
neka im je vječna hvala i slava. Molitvu će izreći velečasni Domagoj Vidaković, župni vikar župe svih svetih Đakova. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama. Draga braćo i sestre, potaknuti kršćanskom ljubavlju, sabrali smo se večeras da sudjelujemo u ovom molitvenom slavlju na dan kada se sjećamo žrtava Domovinskog rata, ali i žrtve Vukovara i Škabrnje. Svoj pogled upravljamo prema nebeskom gradu i promatramo Krista koji je za nas trpio i uskrsnuo. Dok nas njegov križ podsjeća da svaka žrtva i život imaju svoj smisao, plamen svijeća potiče nas da izrazimo svoju vjeru u pobjedu Krista uskrsloga. Ispovjedajući tu vjeru, nadamo se da su i svi naši pokojni kojih se večeras spominjemo dionici te iste pobjede. Dok zahvaljujemo Bogu za sve ono dobro što su nam dali i za žrtvu koju su podnijeli i time nas zadužili da molimo za njih i pokoj njihovih duša, također zahvaljujemo i molimo za sve žrtve Domovinskog rata koji su među nama i koji nam svojom ustrajnom strpljivošću daju snagu da se međusobno više ljubimo, znajući da ćemo po tome biti prepoznati kao Gospodinovi učenici u prolazu ovim svijetom na putu prema domovini gdje smrti više nema i gdje je radost vječna. Pomolimo se. Bože, slavo vjernih i živote pravednih, otkupljeni smo smrću i uskrsnućem Tvojega Sina. Milostiv budi žrtvama Domovinskog rata da zasluže uživati radosti budućega blaženstva, a svima nama daj da u savršenoj ljubavi sa svim ljudima sretno stignemo u Tvoje kraljevstvo po Kristu, Gospodinu našemu. Poslušajmo riječi iz Svetoga Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme mnogo Židova bijaše došlo tješiti Martu i Mariju zbog brata njihova. Kad Marta doču da Isus dolazi, pođe mu u susret dok je Marija ostala u kući. Marta reče Isusu, Gospodine, da si bio ovdje, brat moj ne bi umro, ali i sada znam što god zaišteš od Boga, dat će ti. Kazao je Isus, uskrsnut će brat tvoj. A Marta mu odgovori, znam da će uskrsnuti o uskrsnuću u posljednji dan. Reče joj Isus, ja sam uskrsnuće i život. Tko u mene vjeruje, ako i umre, živjet će. I tko god živi i vjeruje u mene, neće umrijeti nikada. Vjeruješ li ovo? Odgovori mu Marta, da, Gospodine, ja vjerujem da si ti Krist, Sin Boži, onaj koji dolazi na svijet. Riječ Gospodnja, Bogu hvala. Pomolimo se zajedno, braću i sestre. Krist Gospodin, umirući na križu, uništio je grijeh, a ustajući iz groba pobjedio smrt. Ponizno molimo, govoreći, Gospodine, usliši nas. Kriste, Sine čovječi, ti si umirući na križu svojoj muci pridružio majku i u svom je uskrsnuću ispunio radošću. Podigni potištene i učvrsti ih u nadi, molimo te. Kriste, Sine Boga živoga, ti si prijatelja Lazara uskrisio od mrtvih. Sve naše pokojne branitelje koji su darovali život za domovinu, obdari vječnim životom, molimo te. Kriste, tješitelju ožalošćenih, ti si zaplakanoj majci udovici uskrišenjem mladića otro suze.
utješu sve koji oplakuju svoje nestale i pokojne članove obitelji, molimo te. Kriste, otkupitelju, prosvijetli one koji su beznadni jer ne poznaju tebe, daj da uzvjeruju u uskrsnuće i u život budućega vijeka, molimo te. Uzdignimo sada svoja srca i molimo Gospodinovu molitvu da nam dođe kraljevstvo, uključujući u nju i nakane Svetog Oca i moleći potpuni oprost za naše pokojne kojih se večeras spominjemo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Zahvaljujemo ti, Gospodine Bože, na hrabrosti i snazi koju si udijelio onima koji su podnijeli žrtvu da bismo danas mi mogli živjeti u slobodi. Zahvaljujemo ti što se kroz njihovu žrtvu možemo naučiti hrabro izdržljivosti i što su u mijenama ovoga nestalnog života i svojom žrtvom zavrijedili da ih poštujemo. Molimo te, ne daj da se izgubi išta od njihovih napora. Ono što su živjeli i činili, neka pridonese dobrobiti ovoga svijeta i naše domovine. Daj da i mi cijenimo sve ono što njima bijaše sveto, da u svemu u čemu su bili veliki i dalje u nama zbori. Molimo te da nastave živjeti i u nama danas, u našim srcima, mislima i savjestima. Učini Bože da sada nakon njihove podnesene žrtve budemo dublje međusobno povezani, daj da u miru i prijateljstvu zajednički upoznamo Tvoje obećanje da ćeš i nama biti vjeran kad prijeđemo s ovoga svijeta po Kristu Gospodinu našemu. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivali u miru. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Učenici Srednje strukovne škole Antuna Horvata pročitat će nam nekoliko prigodnih stihova. Traženje riječi za Vukovar, pjesmu Mate Ganze, izgovorit će Marin Stošić. Fruška gora, pjesmu autora Đuke Galovića, čitat će Adrian Božić. Mate Ganza, traženje riječi za Vukovar. Tražiš riječ za Vukovar, ne riječ koju pamtiš, koja se sklanja i spreže ili mijenja s poslušnošću, nego onu riječ koju su mrtvi ostavili u ruševini, koja ima svoju sjenu u tebi i ne možeš je sahraniti, jer kazuje i ono što već je zaborav. Tražiš riječ za Vukovar, koja te ne može prevariti. Đuka Galović, Fruška gora tiho razgovara. Fruška gora tiho razgovara sa temeljem grada Vukovara. Vukovare, grade na Dunavu, Hrvatskoj si ti sačuvo glavu. Plave vode Dunava i Vuke kriju boli vukovarske muke. Nema takvog na daleko grada ko Vukovar u pol vinograda. Čućemo još jednom zbor osnovne škole Ivana Gorana Kovačića uz pratnju Tomislava Klasana na gitari, pjesma Stoji grad. Stoji grad, stoji.
Stoji grad, stoji grad. Vječak ko narod ponosno stoji, posljednje dane dušmanu broji, Vukovar. Čut ćemo također učenike Srednje strukovne škole Antuna Horvata Đakovo. Mihajl Petrović čita pjesmu Vukovar Bogdana Messingera i Marko Crnov čita pjesmu Tu je nekad bio grad, Ljerke car Matutinović. Bogdan Messinger, Vukovar. Stojimo, slušamo, tutnji. Tutnji zemlja i nebo. Razaraju Vukovar. Slušamo, molimo, molimo u sebi. Molimo da se na nas sruči, da nas zagluši, da ne slušamo više. Ubijaju Vukovar. Mi smo to slušanje, mi smo taj tutanj. U njemu nam je korijenje. Sama zemlja je taj tutanj, sama zemlja je to. Vukovar. Ljerka car Matutinović, tu je nekad bio grad. Sine moj, ne zaboravi, tu je nekad bio grad. Prelijep u cvatu, vitki zvonici izrasli iz ravnice, pjesma široka i radosna, kod dječje oči opasjene igrom. Sine moj, ne zaboravi, tu je nekad bio grad. Kao aventi niču, sada crni zidovi zgarišta, izrešetani i poniženi do nadljudske patnje. Ne zaboravi, sine moj, tu je nekad bio grad. Bespomoćne žene i djeca, ranjenici u skloništima ispod ruševina, branitelji u rovovima prkose, čudesni arkanđeli plamenog mača, sve suze ovoga grada, sav teški vapaj i vatrene strijele pretvaraju, ni stopu zemlje Hrvatske bezumnim drznicima, sine moj, ne zaboravi, tu je nekad bio grad i bit će zauvijek. A mi ćemo za kraj još jednom poslušati zbor osnovne škole Ivana Gorana Kovačića i pjesmu Moja domovina. Noćas ne spava, cijeli svijet.
si tu.